na tom mjestu i tako. Na 16. sjednici općinskog vijeća Jakovlje raspravljalo se o mjerama zaštite od požara, a usvojena je i odluka o komunalnom redu. Znači da pazi na izgled samog naselja općine Jakovlje, o okućnicama, o nerazvrstanim cestama, o zapuštenim parcelama, o građevinskom području, i to je ono što dobije veće osnove da može i opomene i nekakve evo sankcije za one koji će, se neće pridržavati. Isto tako donijeli smo i novu odluku o agrotehničkim mjerama koja je također vezana o Zakonom o poljoprivredi, gdje opet naš poljoprivredni redar ima veće ovlasti što se tiče napuštenog, znači zaraslog zemljišta, tako da isto može evo ga reagirati na vrijeme dok to ne preraste u šumu. Ljeto je vrijeme rekonstrukcija cesta i drugih građevinskih projekata, pa se i u Jakovlju očekuju brojni radovi. Ono što bih izdvojila je izgradnja dječjeg igrališta u Jakovlju i izgradnja nerazvrstanih prometnica u Jarčecu i također u, to je u Igrišću i dio Topličke prema Severinima u Jakovlju. Isto tako izgradnja reciklažnog dvorišta, evo je pred samim krajem, rok je 22.7. Izgradnja vodovodne mreže napreduje u svojim tijekom. Puno je to radova, kvalificiranih radnika sve manje, zbog čega se na obično asfaltiranje ceste treba čekati i po 2 mjeseca. Koji datum ima više značaja za Hrvatsku da se na njega obilježava Dan državnosti? 25. lipnja, dan kada je Hrvatski sabor donio ustavnu odluku o samostalnosti i suverenosti Republike Hrvatske, ili 30. svibnja, dan kada je konstituiran višestranački Hrvatski sabor. Pitanje je koje je ponovno zaokupilo hrvatsku javnost nakon izjave premijera Andreja Plenkovića kako namjerava Dan državnosti vratiti na 30. svibnja. S premijerom se slaže novinar i publicist Nenad Piskač. 35. je prirodan i normalan dan državnosti Republike Hrvatske, zato jer je Hrvatski sabor toga dana ustanovljen 1991. godine. A znamo da je kroz povijest Hrvatski sabor zapravo bio simbol Hrvatske države. Povjesničar dr. Alan Labus smatra da je intencija vraćanja 30. svibnja kao dana državnosti prvenstveno zbog osjećaja građana, dok sam smatra da je 25. lipnja važni datum za modernu hrvatsku povijest. Konkretno, ako bi to trebalo opravdati ili argumentirati, onda je sigurno 25. lipnja značajniji datum. 30. svibnja je Hrvatski sabor konstituiran kao pluralni višestranački, pa bi mogao se slaviti, ne znam, dan demokratske pluralnosti u Republici Hrvatskoj. Ovaj datum, 25. lipnja, iz 91. i 8. listopada su zapravo najznačajniji datumi hrvatske povijesti, moderne hrvatske povijesti. Provjerili smo s građanima Zaprešića što oni misle o promjeni Dana državnosti te koji oni datum smatraju prikladnijim. To uopće me to ne zanima. Nije mi to uopće važno u životu. Pa nisam zapravo. Meni više odgovara ovo da budu 3 praznika za redom pa se možemo fino spajati. Tak, to mi je puno bolje nego da bude 35. Očito je da za razliku od politike građanima nije presudno na koji ćemo datum sljedeće godine slaviti Dan državnosti. Potpisivanjem ugovora između zajednice sportskih udruga grada Zaprešića i stolnoteniskog kluba Sinergije iz Samobora osigurana su sredstva pomoću kojih će višestruka prvakinje Hrvatske u parastolnom tenisu Jelena Šišić imati nužnu pratnju na natjecanjima izvan Hrvatske. Htjela bi se zahvaliti svom treneru Viktoru Joziću, svom klubu u Samoboru i gradu Zaprešiću i svojoj županiji što su mi pomogli. Bez njih ja ne bi mogla ovo što sam danas biti član reprezentacije i trenirati svakodnevno. Osiguravanjem pratnje Jelena će se moći više posvetiti ostvarivanju što boljih rezultata na natjecanjima, od kojih je prvo nadolazeće europsko prvenstvo u Švedskoj. Ovo je vrlo važno zato što mi kao klub nemamo takva sredstva niti mogućnosti da bi do kraja financirali sve njezine potrebe, a jedna od tih potreba je da poštovana osoba u kolicima treba joj i pratnja koja na međunarodnim turnirima gdje nastupa, da je odmornija za mečeve, da joj se pomogne kod svih onih drugih potreba koje trebaju, koje nisu povezane sa natjecanjem, od putovanja, aerodroma itd.
Ova vrsna sportašica i njezini uspjesi najbolja su motivacija za druge sportaše, da se uz mnogo volje i truda može ići dalje i prebroditi sve prepreke.